moj najdraži predmet na dobi je bila međunarodna poslovna ekonomija, zato što mene općenito to područje jako zanima. U tom predmetu smo učili o tome kako ljudi iz različitih kultura, različitih vjera i različitih načina razmišljanja zajedno sudjeluju i zajedno daju svoj doprinos u jednom poduzeću. Isto tako sam naučila kako poduzeća koja su iz različitih zemalja, što znači da je zapošljavaju, da imaju zaposlene različite ljude sa različitim uvjerenjima, kako oni zajedno stvaraju jednu suradnju i kako zajedno posluju.